Hvaljen Isusi Marija, poštovani gledatelji Laudato televizije. Pozdravljam vas i ove srijede na početku emisije Papa s nama. Putem ovog izravnog prijenosa iz Vatikana i mi ćemo biti sudionici opće audijencije s Papom Franjom, te ćemo pratiti njegovu katehezu. I na taj način ćemo se pridružiti zapravo Hrvatima koji sudjeluju danas na ovoj općoj audijenciji, da kako među najbrojnijima su hodočasnici iz Varaždinske biskupije, koja hodočašćem na Trg Svetog Petra, odnosno u Baziliku, na grob apostolskog prvaka, obilježava 25 godina postojanja biskupije. No, osim Varaždinske biskupije, ovdje su i druge hodočasničke grupe iz Hrvatske, a već smo vidjeli kad se papa vozi ovim prvim minutama Trgom Svetog Petra kako se vijore hrvatske trobojnice. S ponosom na hrvatsko ime i katoličku vjeru, evo, krenuli smo ovaj susret, pozdravljam i našeg stručnog suradnika koji će nam prevesti i tumačiti papinu katehezu, to je fra Ivan Marija Lotar. Hvaljen Isusi Marija. Hvaljen Isusi Marija, pozdrav vama i svim gledateljima Laudato televizije. Kako ste nam? Zauzeto. Na jako puno strana, ali hvala Bogu, dok je čovjek mlađi, onda bolje i brže stiže obavljati sve dužnosti koje treba. Ovaj ples koji vidimo hodočasnički dok se papa priprema za početak audijencije podsjeća me na razigranosti Zagrebačkog Svetog Duha koji se priprema za proglašenje župne crkve Svetog Antuna manjom bazilikom. To će biti početkom prosinca, jel? Tako je, to iščekujemo 8. prosinca, dakle na svetkovinu bezgrešnog začeća Blažene Djevice Marije, kada ćemo biti i svečano će biti pročitan dekret na svetoj misi koju će preslaviti kardinal Bozanić u 19 sati, a dekret će nam pročitati naš apostolski nunci Đorđe Lingua. Lijepo je evo imati i takve svečanosti, ali najvažnije je živjeti onu svečanost i otajstvo vjere kroz sve susrete, a vi nekako okupljate zaista i one koji su pomalo i marginalizirani i kojima treba pomoć i kojima treba blizina. Kako su krenuli ti susreti, osobito sa djecom, s posebnim potrebama, s roditeljima? Pa jako dobro, tu su nam naši ti uvodni sada volonterski susreti, dakle gdje imamo edukacije za volontere, 30. listopada u 17 sati ćemo vidjeti kakvo je točno stanje na terenu. To nas veseli, to je nedjelja poslje podne. Tu je rad s obiteljima i naše svetodruške subote gdje, kako smo se našalili u najavi, omogućujemo roditeljima da popiju subotnu jutarnju kavu nakon 10 godina. Bilo je krcato već sada u subotu, ali zahvalni smo da djeca dolaze, da ih možemo animirati, podučavati u vjeri na njima prilagođen način. Tako onda imamo jedan cjeloviti pristup. Djecu smo vidjeli ovdje s roditeljima na Trgu Svetog Petra, a sad ćemo početi ovaj naš susret znakom križa kao i inače, pa onda čitanjem odlomka Svetog pisma i papinom katehezom. Inače, podsjećam, poštovani gledatelji, nalazimo se u nizu papinih kateheza o razlučivanju. Prije tjedan dana govorio je o želji na putu razlučivanja, danas nas čeka nova tema. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Duha Svetoga. Amen. La pace sia con voi. Mir vama. I s duhom tvojim. Dal libro del Deuteronomio. Iz knjige ponovljenog zakona. Ricordati. Sjećaj se svega puta kojim te Jahve, Bog tvoj, vodio po pustinji ovih 40 godina, da te ponizi, iskuša i dozna što ti je u srcu. Hoćeš li držati zapovjedi njegove ili nećeš? Ovaj nam tekst najavljuje današnju temu, poštovani gledatelji. Evo samo kratak podsjetnik na što se nastavljamo prošle srijede. Sveti Otac je govorio da u dijalogu s Gospodinom spoznajemo naše želje. Primijetio je papa da mnogi pate jer ne znaju što žele od svojega života. Vjerojatno nikad nisu stupili u doticaj sa svojom dubokom željom i nikada nisu znali odgovor na pitanje što želiš od svojega života. Odgovor bi bio ne znam. I u tome se krije opasnost da se život provede između pokušaja i isprobavanja raznih načina i sredstava, a da se nikad nigdje ne stigne te se potrate dragocjene prilike i tako se neke promjene, iako ih se teoretski želi, nikad ne provedu u djelo kad se zato ukaže prilika, nema snažne želje da se nešto nastavi.
Kako pripadaju želje u put razlučivanja? Evo, to učimo i srijede u srijedu s pomoć papinih kateheza. Vjerujem da i vi imate neke želje koje vas temeljno u životu vode, poštovani gledatelji, ali ako su one motivirane nečim dobrim i prije svega Bogom dragim, one će se ostvariti. Fra Ivane, možda se možemo prebaciti evo i na pastoralni i duhovni život. Vi, župnici, svećenici, kad ostvarujete neke svoje želje, koliko puta naiđete na neuspjeh? Pa mislim da je za mladog svećenika razočaranje kao i za brak, kao i za obitelj, kao i za bilo kojeg čovjeka jedno elementarno i glavno iskustvo. Zato što se očaranje uvijek veže uz nerealna očekivanja, kad kažemo očaranje. Dakle, zato je važno i to mi je jako drago da Papa redovito u svojim katehezama spominje tu jednu poniznost, jednu jednostavnost, jedno zdravo hodanje po zemlji. Zato mislim da mi koji smo zaduženi za animaciju ili vođenje zajednica trebamo nekako moći znati, procijeniti najprije vlastite potencijale, koliko se možemo pružiti, kako se to zna reći, ali jednako tako potencijale ljudi koji su oko nas. I naravno razmišljati o tome da nismo mi kriteriji po kojemu se ravnamo, nego je Gospodin kriteriji po kojemu se ravnamo, tako da nas bez problema mogu nadići i u učenosti, i u pobožnosti, i u svim drugim krepostima, bilo tko od naših vjernika. I mi smo tu koji trebamo pomagati ljudima, biti produžena ruka između plana kojega Bog ima za svakog čovjeka i tog samog čovjeka. Jednostavno, kao Šimuni Cirenci koje nekada prisile da nešto naprave ili Veronike koje dolaze samovoljno. Evo, to su nekako, vjerujem, pozivi nas pastira. Svakako da je jako puno želja, jako puno planova, čak bih rekao nekada i šuma ideja, ali onda tu čovjek treba biti realan najprije prema sebi koliko mogu, a onda jednako tako i prema drugim očekivanjima od svojih suradnika. Ono što sam se do sada uvjerio vršeći ovu odgovornu službu je kada ljudi, kada vjernici, župljani, hodočasnici vide da pastir potegne i povuče, onda ni njima ništa nije teško. Onda jednostavno nemaju argumenta. Kaže, a sad ako on, kako ću ja sad mirno sjediti? Tako da je to zapravo jako bitno naučiti razlikovati ono što je zapravo realno, objektivno i moguće od onoga što bi bilo dobro, kako se to zna reći. To je zapravo najbolji odgovor na ono primjeri privlače. Nego potaknuti ovim čitanjem iz ponovljenog zakona, vidimo da je izabrani narod imao 40 godina svoje kušnje i tjeskobe. Izabrani je. Znači, Bog je neki put odredio za njih, ali dopustio je kušnju. Dopustio je kušnju pojedincima, sjetimo se samo Abrahama, sjetimo se drugih velikana u vjeri, pa onda i ono, prokušani, ostali su vjerni. I ovdje u tekstu se kaže, Bog je htio vidjeti što je u njih njihovom srcu. Zašto nam Bog to dopušta? Evo, možemo gledati pojedinačni život, možda život naroda, život crkve. Ako smo već odabrani, zašto to? Najvjerojatnije je najveći problem u tomu što mi gledamo naš život i svoj svijet samo iz ovozemaljske perspektive. I to je onda kao da gledate film od sredine filma, na primjer. Ne gledate film od početka, niti od kraja, pa barem znate neki završetak, nego od sredine filma, s neba pa u rebra. I onda naravno da čovjeku tu budu mnoge stvari nejasne, ali Gospodin uvijek ima tu jednu, pod navodnicima, ptiću perspektivu. Dakle, ono dozgor vidi i što je bilo prije nas, i što je za vrijeme nas, i što je poslije nas, i kakvo je nekakvo naše određenje, kuda vode naše staze i naše putevi, onda prema tome sigurno i djeluje u našem životu. A sad ćemo čuti kakav će nam poticaj dati Papa, kako čitati vlastiti život, da u njemu vidimo zapravo Božju snagu, ali i našu krhkost. Drage sestre i braćo, dobrodošli i dobar dan. U katehezama koje smo slušali tijekom ovih tjedana inzistiramo na činjenici koliko je važno raditi i činiti dobro razlučivanje. Sve ono što činimo ima upute koje treba slijediti. I te upute su prepoznate kako bismo mogli
proizvesti očekivane i nadane efekte. Danas se zaustavljamo na još jednom sastojku bez kojega je razlučivanje nezamislivo, a to je moja vlastita povijest, povijest moga života. Poznavati svoju vlastitu povijest je nezamisliv, dakle, sastojak razmišljanja o vlastitom životu i o razlučivanju. Naš život je knjiga koja nam je dana i ona je najdragocjenija. I neki ljudi čitaju tu knjigu ili ju ne čitaju, a neki čitaju prekasno, na primjer prije vlastite smrti. I zato je jako važno prepoznati što nam Gospodin preko te knjige poručuje. Sveti Augustin, veliki tražitelj istine, je to jako dobro razumio kada je uvijek iznova iščitavao činjenice svoga života i u njemu prepoznavao diskretne i tihe korake koje je Gospodin činio u njegovom životu. I zato on govori: ti si bio u mojoj nutrini, a ja sam bio izvan sebe. Tamo sam te tražio, na ta lijepa bića koja si stvorio, ružno sam nasrnuo. Ti si bio sa mnom, ali ja ne bijah s tobom. 10. poglavlje iz ispovijesti svetoga Augustina. I zato nas Gospodin poziva da pomažemo rast svog unutarnjeg života i da tražimo ono što se traži. Uđi u samoga sebe. Uđi u samoga sebe. U unutrašnjem čovjeku stanuje istina. Pozivam vas da uđete u same sebe. Čitajte svoj život iz perspektive povijesti spasenja. Vedro, vedro, razmatrajmo i promatrajmo cijelu svoju povijest. Mnoštvo puta i mi smo imali iskustvo svetoga Augustina da se osjećamo zatvorenima u svoje misli koje nas udaljavaju od nas samih, opterećeni različitim stereotipiziranim porukama koje nam čine zlo. Ne vrijedim ništa, ništa mi ne ide, nikad ništa dobro neću postići u životu itd. Čitati svoju povijest znači prepoznati i prisutnost ovih otrovnih, toksičnih elemenata. Ali zato, zahvaljujući tom prepoznavanju, možemo proširiti radnju svoga sinopsisa, svoga sižea. I zato primjećujemo i različite stvari, brojne druge stvari gdje prepoznajemo bogatstvo svoga vlastitoga života i imamo poštovanja prema složenosti vlastitoga života, razumijevajući i primjećujući Gospodinovu prisutnost čak i kada je najdiskretniji u našem vlastitom životu. Meritava il premio Nobel alla negatività. Tutto era brutto, tutto. Jednom prilikom sam upoznao gospodina koji je trebao dobiti Nobelovu nagradu za pesimizam, za negativnost. I postoje ljudi koji imaju zaista mnoštvo kvaliteta, mnoštvo talenata, ali jednostavno cijeli svijet im se čini negativan, sve im se čini crnim. I takve osobe se redovito žale. I toj osobi možemo, kada ukazujemo na dobre stvari, pomoći da promijeni svoj pogled na život kada imamo takve ljude oko sebe. Zato treba čitati povijest svoga vlastitoga života. I vidimo stvari koje su u našem životu dobre i one koje nisu. Prepoznali smo kako discernimento ima jedan narativni pristup i ne zaustavlja se samo na trenutnoj situaciji, nego se umeće u kontekstu širu priču. I zato se pitamo odakle dolazi ova misao, kamo me ona vodi. Kada sam imao priliku susresti se s tom mišlju ranije i zašto je ta misao u mom srcu ustrajnija od drugih misli?
nostra vita consente anche di cogliere sfumature. Zato je važno svoj vlastiti život, priču svoga vlastitoga života iščitavati iz te perspektive gdje sve nešto znači i sve me nekamo vodi. To su obrisi i važni detalji koje treba prepoznati. I ti detalji nam mogu pomoći razumijevati puno veće stvari, zato su nam jako dragocjeni. Sve to nam pomaže živjeti u unutarnjem miru, prenositi radost života i na druge, te nam pomažu u nastavljanju različitih inicijativa dobra. Zato se ne treba zaustavljati samo na jednoj stvari u životu, nego gledati širinu vlastita života. Dobro je često skriveno, tiho i zahtjeva lagano kopanje, ustrajno kopanje i traženje. Zato što je Gospodinov stil, Božji stil je uvijek diskretan. Bog se nikada ne nameće. On je poput zraka kojega dišemo, ne vidimo ga, ali nam omogućuje život i primjećujemo da postoji tek onda kada nam nedostaje. Treba se naviknuti čitati vlastiti život, jer to omogućuje, to nas poučava da svoj pogled prema životu odgajamo da bude profinjeniji, da bude detaljniji. I zato imamo priliku i možemo na svakom koraku prepoznati malena čudesa koja dobri Bog vrši u našem životu i u nama svakoga dana. Kada se usredotočimo na te male detalje, možemo otkriti brojne različite smjerove u kojima nas Gospodin želi odvesti i projekte koje u nama želi ostvariti. Zato je važno, i znamo da je to već mudro rečeno više puta, da čovjek koji ne poznaje vlastitu povijest, da je osuđen da ju ponovi na ponavljanje te povijesti. Zato se možemo pitati, jesam li ikada ikome prepričao cijeli svoj život? I to je jedna zaista, ako ne jedna od najljepših i najintimnijih vrsta komunikacije. Ona nam omogućuje otkriti određene stvari o nama samima koje nikada do tada nismo znali. Malene i jednostavne, ali kako kaže Evanđelje, upravo u malenim stvarima se skrivaju one velike, kako govori Evanđelje po Luki u 16. poglavlju. Zato je važno nekomu prepričati priču svoga života. I životi svetaca su nam zaista dragocjena pomoć kako bismo prepoznali Božje djelovanje u vlastitom životu. One nam omogućuju prepoznati kako Bog djeluje, uočiti način Božjega djelovanja u našim životima. Određena ponašanja svetaca nam pokazuju nova značenja i nove prilike koje nam Bog daje. I najvjerojatniji sveti Ignacije Loyola je imao takvo iskustvo kada je rekao sljedeće: iz iskustva života primijetio je kako mu određene misli uzrokuju tugu, drugi sreću, i malo pomalo je naučio prepoznati različitost duhova koje su postojali u njemu. Dakle, i razlikovati i prepoznati na temelju pomaka koji se događaju u čovjekovom srcu i njegovim mislima. Razlučivanje je narativno čitanje, utjeha i neutješnih stanja s kojima se svi susrećemo tijekom našega života. Naše srce nam govori o Bogu i mi trebamo naučiti razumjeti jezik kojim naše srce govori. I mi se danas pitajmo što se danas dogodilo u mome srcu.
Neki misle da radeći ispit savjesti i računajući matematički grijehe koje smo učinili, da smo napravili sav posao, ali treba gledati širu sliku. Što se sve danas dogodilo u mom životu? Sam li bio radostan, sam li bio tužan? Što me dovelo do radosti ili tuge? Zato je važno razlučiti i razlikovati što se događa u nama. I hvala vam. Hvala papi Franji, hvala vama fra Ivane za prijevode. Evo, poštovani gledatelji, danas nas papa vodi u nutrinu našega života i zapravo kako je lijepo promatrati vlastiti život kao mozaik Božjega djelovanja. Samo to ne možemo u žurbi, pa na 5 minuta, nego je zapravo to umijeće slušanja vlastitoga srca. Fra Ivane, čini mi se da tu trebamo najprije naučiti jezik da bismo mogli slušati što srce govori. Evo, papa nas vodi u nutrinu duše, a u njoj toliko toga bude i kaotičnoga i nemamo vremena, ključna rečenica našega doba. Jeste možda jedna od najvećih laži našega doba. Sigurno da imamo vremena za ono što je bitno i za ono što su prioriteti, i to je sigurno. Zato mislim da je važno prepoznati tu stvarnost Božje prisutnosti u našem životu danas, o kojoj je papa govorio, da nije Bog jednom, recimo tako, sve rekao i završio s nama, dakle udaljio se, distancirao se. Naravno da mi kažemo da je sva, odnosno da je završetak objave u Isusu Kristu, poslanjem Duha Svetoga, da nam je Bog na neki način u Kristu rekao sve što nam je imao reći, dakle dao nam je svoga Sina. Međutim, ono što mislim da je dobro ponavljati jest da Bog nema pametnijega posla od nas. nema ništa važnije od vas, od mene, od svakog gledatelja i gledateljice, od onoga koji je svakoga dana na svetoj misiji ili svake nedjelje, ili od onog čovjeka koji uopće ne pohađa svetu misu, koji je možda i pogubljen na različite načine u ovome svijetu. Bog se interesira i zanima za svakoga. Mi smo ti koji svoje mikrofone, svoje receptore nismo ili ne čistimo ih dovoljno, ne održavamo recimo tako svoju opremu, i onda tu dolazi do šumova, do nerazumijevanja. To bi bilo jednako tako kada ste spomenuli jezik, kao da je sad papa govorio, ne znam, na arapskom, kojega ja ne razumijem. Sve bi to bilo krasno, mi smo se ovdje skupili, ali ne bismo ništa razumjeli. I zato je upravo taj jezik o kojem papa govori znakovi prepoznavanja što dolazi od Gospodina, što dolazi od neprijatelja i što je plod nekakvih mojih razmišljanja ili čežnji ili želja. I zaista razlučivanje je nešto što je prisutno jako i u Franjevačkoj teologiji, dakle u životu Svetoga Franje, samo što Sveti Franjo nikad nije bio pretjerano strukturiran čovjek. Sveti Ignacije je to puno bolje posložio. I u našoj Franjevačkoj formaciji, kada imamo novicijat u Asizu, mi cijelu godinu novicijata napravimo preko 100 različitih razlučivanja. I tu nas se nekako uči, jer razlučivanje je dar kojega smo svi primili po Duhu Svetome i ne treba se bojati toga. On je tu, dar je prisutan, uvjeti su zadovoljeni, ali je razlučivanje trening. To je ono o čemu papa govori, koliko je važno trenirati se upravo u razlučivanju, da, ali to ne možemo bez olovke i papira to, ili tableta, ako je neko moderniji. Da pravi bilješke unutra. Papa je počeo katehezu podsjećanjem na svetog Augustina, koji je život potrošio prije svega želeći afirmirati sebe, biti važan, pa kako su se uspjesi nizali, samo je tražio još, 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 da bi kasnije, kada bi se osvrnuo na svoj život, vidio da je u svemu tražio Boga, a to što je on nalazio, to nije bio Bog, nego je Bog cijelo vrijeme bio u njemu. Koja šokantna spoznaja. Koliko ja mi tražimo tamo, Boga. Da. On je tu. Ali kod svetog Augustina je ono što je papa dobro spomenuo u katehezi, iskreni tražitelj istine. Dakle, uvijek će prije Gospodina pronaći čak i čovjek koji je možda negdje daleko od njega, ali iskreno želi znati istinu u životu. Iskreno želi naći smisao. I svakog čovjeka, to smo se uvjeravali slušajući brojna svjedočanstva i ovdje na Laudato televiziji, po različitim YouTube i drugim kanalima. Dakle, svaki onaj koji je bio iskreni tražitelj istine prije kasnije dođe do Isusa Krista. Problem je u neiskrenim tražiteljima istine ili onim ljudima koji uopće ne žele naći istinu, da onda tu nema niti
potencije niti mogućnosti da se istina pronađe. Ali gospodin je rekao istina će vas osloboditi i to je možda jedna od najfloskularizanijih rečenica, ali zapravo razmišljamo li mi što to znači da će nas istina osloboditi. To ne znači da je istina bezbolna i to ne znači da je istina uvijek krasna i mirišljava i slatka. Naprotiv, često istina jako brutalna i teška, ali će nas ona osloboditi jer mi smo pozvani kao bića na slobodu i u toj slobodi živjeti s Bogom. Danas se često, a to je jako bitno i za razlučivanje, papa je u prijašnjim katehezama više govorio o tome, ta razlika između slobodne volje i slobode. Mi to isto u katoličkim krugovima često miješamo. Sloboda je uvijek za dobro, opredjeljenost za dobro. Dakle, ne možemo govoriti da je sloboda činim što hoću, jer kad činim što hoću, onda nisam zapravo slobodan, odnosno ne činim dobro uvijek. Dakle, sloboda je uvijek život u zajedništvu s Bogom, uvijek usmjerenost na dobro, a slobodna volja je ta koja je ključ i za dobro razlučivanje. Jer ja slobodnom voljom zaista želim pronaći istinu, želim čuti gospodina, pa čak i kada mi gospodin govori mnoge stvari kao što je govorio ovdje u ponovljenom zakonu. Dakle, to nisu, ovo su vrlo izazovne riječi koje smo mi danas slušali na početku kateheze. Proniknuti srce, srce kao središte čovjeka, dakle to znači rasparati i znači ući u tu dubinu i što je papa rekao, ne bojimo se vidjeti i one manje lijepe stvari koje su u našoj unutrašnjosti jer onda i te manje lijepe stvari nas oslobađaju, mi ih predajemo gospodinu kako bi onda na te manje lijepe stvari došle one predivne koje gospodinu nama čini. To je svojevrsna duhovna detoksikacija vlastitog života. Danas su popularni programi detoksikacije tijela, prehrambeni i tako dalje. Međutim, ovdje se radi o duši. Uočavati te pomalo i pogrešne elemente i te negativne ne znači naš poraz, nego što prije ih otkrijemo, to prije ih se riješimo i zapravo dušu oslobodimo za ono dobro. Sigurno. Najčešće, kao što je i Sveti Otac rekao, mi idemo evaluirati svoj život na kraju života, odnosno u starosti koju doživi. Ja bih samo na to dodao jer mi također, suvremeni čovjek je najčešće preuzetan u kontekstu dužine svoga života. Mlad čovjek jako rijetko razmišlja o smrti, ali svaki svetac je imao negdje napisano memento mori. Dakle, ne zato da bi smo mi živjeli u stalnom strahu od smrti i ne da bi smo živjeli joj u tuzi zbog smrti ili očaju, nego samo zato da bismo ovo što opet je Sveti Otac dobro rekao, danas, koje su danas pokreti bili u mome srcu, koji osjećaje su se rađali na koju provokaciju, odnosno što je izazvalo te osjećaje, onda papa ide korak dalje, jer ljudi su dosta često znaju usmjeriti se na osjećaje i onda moralno vrednovati osjećaje. Osjećaji se ne mogu moralno vrednovati, osjećaji su nam nekako senzori, oni nam govore o nečem drugom. Tako da osjećaji ne pripadaju nekakvom moralnom vrednovanju. Ono što pripada su onda kasnije misli, a najviše onda riječi i djela. I zato mi je drago da je papa danas putio i kritiku na svoj način, onom taksativnom nabrajanju grijeha, pisanju. Dakle, naravno da to nama pomaže u počecima našeg duhovnog života istrenirati se u dobrom ispovjedanju. Dakle, opet imamo riječ trening, odnosno vježbanje. S vremenom treba razumjeti na koji način smo mi narušili odnos s Bogom. To je ono što je poanta. Na koji način smo narušili odnos sa bližnjim, sa drugima i odnos prema samome sebi. Jer to je nešto što jako često zaboravljamo. I to su opet ta tri momenta. Dakle, što u razlučivanju dolazi od gospodina, što dolazi od neprijatelja, što dolazi od mene. Dakle, tako i ovdje imamo taj moment prepoznavanja, dakle, vrednovati svoje odnose. Nije toliko poanta u taksativnom nabrajanju koliko u razumijevanju gdje se prekinula ta veza između mene i gospodina, ta možda to uže koje me prema njemu privlači, kako kaže Hošeja. U ovim katehezama o razlučivanju papa je već više puta savjetovao koliko je dobro raditi ispit savjesti, no u današnjoj katehezi spomenuo onog čovjeka koji bi mogao primiti Nobelovu nagradu za pesimizam, odnosno negativnost. Koliko je ta vrtnja u krug negativnog i lošeg zapravo razorna za našu dušu, papa ide potpuno jednom drugom metodom.
potpuno je razorna, zato što je to najveći grijeh zapravo, nije neki konkretan grijeh, nego je uvijek ta okrenutost prema samome sebi. Dakle, stalno gledanje u nekakvu svoju slabost, recimo, a negledanje, objektivno promatranje jedne i druge strane svega onoga što imamo u sebi. I zato mi je uvijek na srcu kad razgovaram s ljudima u duhovnom razgovoru, kažem im da u svakom trenutku u pol noći kad se probude moraju nabrojati svojih 5 najjačih strana i 5 najvećih slabosti. Dakle, u svakom trenutku dana, u svakom trenutku noći. I onda imamo ravnotežu. Ravnoteža je bitna. Nije poanta da jedna strana mog života, na primjer molitveni život, cvijeta, a moj društveni život pati. Moj ljubavni život cvijeta, a moj duhovni život nije pati. Nije valjda tako. Primjere. Dakle, to su nekako te stvari. Netko jako puno čita Sveto pismo, ali recimo ne povlači se u osamu osluškujući samo Gospodina. Dakle, važna je ravnoteža. Zato je duhovni život ovo kopanje u kojem Papa govori, koristi doslovce tu riječ i mislim da to nije slučajno. Jer mi znamo koliko je kopanje složen proces u kontekstu, ono traje, ono iziskuje vrijeme, ono iziskuje napor. I zato se ljudi često obeshrabre. Jer u vremenu gdje vi imate instant kavu, instant mlijeko, instant, svašta sam čuo da postoji instant, jedno što pile instant, valjda još ne postoji. I ljudi onda traže instant ljubav, instant odnose i onda to projiciraju na Gospodina, a kod Gospodina nema instant. Ipak je malo zahtjevniji put, ali zapravo plodonosniji, odnosno čovjek bude zadovoljan ako se osvrne i pogleda što je dobra Bog učinio. Možda bi bila dobra još jedna vježba na tragu današnje kateheze uz ispit savjesti, samo pobrojati dobre stvari toga dana. Psiholozi naime kažu ono što se naglašava da to čovjeka i obilježava. Ako mi stalno naglašavamo negativno, onda stvarno sve postaje crno. Postoje ljudi koji za svaki problem nađu rješenje, za svako rješenje nađu problem. I to ima nešto veze i sa našom genetikom, ima nešto veze i s tim kako smo odrastali u svome domu. Jesu li nam roditelji bili ohrabrujući ili obeshrabrujući? Jer neki roditelji isto tako misle da će kritiziranjem svoje djece zapravo postići pozitivan efekt, što se gotovo nikad ne dogodi. Naravno, da opet ne treba niti stalno hvaliti djecu ako su nešto krivo napravila, jer će onda opet steći dojam da je u redu i griješiti, ništa ne popravljati, ništa ne raditi na pitanju da se popravimo ili da popravimo, na primjer, svoj studij, svoje učenje i da ćemo i dalje se izvući i proći kroz život. A to opet nije stvarnost. Opet nas nekako to ne priprema za život. I zato je taj ispit savjesti, savjest je svetište pojedinca, kao što je rekao sveti Papa Ivan Pavao II, ne u jednom, nego gotovo u svakom dokumentu koji je obrađivao na području moralne teologije. I zato je tu nekako važno prepoznati što je to svetište. Svetište nije plošna stvarnost, nego je trodimenzionalna, četverodimenzionalna. Dakle, to je, puno toga se tu događa. I zato je važno svoju savjest odgajati od malih nogu, a onda i kroz život korigirati ako neke stvari prepoznamo, možda da smo otišli u krivom smjeru. I tu je onda ova poslušnost izabranog naroda iz knjige Ponovljenog zakona. Čak i kad nešto možda ne prepoznajem, ne razumijem zašto je to tako, to je ta poslušnost Gospodinu. Poslušnost ne može biti slijepa, ali poslušnost prema Bogu se čini iz ljubavi, ne iz razumijevanja, nego iz ljubavi. To je ono što je velika razlika i nekad baš presudna. Papa je postavio pitanje jesmo li ikad nekome govorili o svome životu. Mi toliko možda u nekakvoj komunikaciji slušajući drugoga pa i namećemo svoje iskustva, ne bismo li utješili, ne bismo li ohrabrili itd. Fra Ivane, gdje je granica između nametanja sebe, usmjerenosti na sebe i zapravo slušanja drugoga? Kako govoriti o svome životu da ne bismo nekoga ugnjavili, tlačili, kako se to već kaže? Pa mislim da su tu zapravo dvije opasnosti. Prva je ta, a druga je previše se otvoriti krivim ljudima. Ili u trenucima kada čovjek možda nije spreman javno posvjedočiti neke segmente svoga života. Zato sam ja uvijek nekako oprezan prema svjedočanstvima koja se daju iz svoga života i tako dalje. Tako da s jedne strane je uvijek ta opasnost da nametnemo drugima svoje mišljenje, ali zato uvijek treba pristupati ponizno. Gle,
ti si meni rekao svoju životnu priču, ja to tako vidim. Ili da sam ja na tvome mjestu, ja bih to vjerojatno ovako. Ali sve se svodi na to da je to na kraju uvijek odluka pojedinca. Dakle, mi ne možemo živjeti život drugih, niti drugi mogu živjeti naš život. Ali ovdje mislim da Papa nekako više govori o osobama od povjerenja, dakle o prijateljima, o supružnicima, o ispovjednicima, odnosno bolje rečeno duhovnicima, gdje mi imamo priliku zaista s nekim proživjeti cijeli svoj život i prepoznati, kao što je Papa rekao, te diskretne i tihe korake koje Gospodin čini s nama. Dakle, jer nekada ja možda neću u nekoj situaciji uopće vidjeti Gospodina, a vi ćete slušajući moju životnu priču prepoznati Gospodina u tom trenutku moga života i reći ćete mi, gle, ali Gospodin je bio tu s tobom. To je kao ona, ja mislim, već svima poznata priča o tomu kako se čovjek žalio da je Gospodin bio s njim cijeloga života, međutim, kada je došao u najteže situacije svoga života, onda je vidio da Gospodin nije bio tu. A kako je to vidio? Pa tako što je tijekom cijelog svog života vidio 4 stope u pijesku, a u trenucima u kojemu je bilo najteže vidio je samo 2. I onda je rekao, vidiš Gospodin, ja sam tu bio sam. A onda Gospodin njim odgovara, ne, nego sam te ja nosio. Dakle, to nisu njegove stope, nego Gospodinove stope u pijesku. I to je ono gdje nama drugi pomažu da mi vidimo, da prepoznamo. Ali ja bih još u jednom podcrtao i od toga se ne umaram. Bili smo na hodočašću sad u Međugorju za vikend i na zadnjoj postaji križnog puta sam baš puno govorio o prolaznosti života i o življenju danas. Koliko je to bitno. Kad mi prepoznavamo i gledamo cijeli svoj život unatrag, mi vidimo Gospodinove tragove, zahvalni smo na njima, zapisat ćemo se negdje čak možda i neke ključne datume, mjesta, osobe, ali to nam sve samo rasvjetljuje danas, kao što nam to i daje snagu za ono što tek dolazi, ali inače, jučer je prošlo, kao što kaže Sveta Faustina, to više nije u mome dosegu, kako ona zna reći, a budućnost je već daleko skrivena mojim očima. Jedino što mi je darovano je danas. I to moram priznati da mi je to iz dnevnika Svete Faustine najjača rečenica. Radeći na toj predstavi, osobno sam doživio zaista intenzivno to iskustvo, jer mi smo svi nekako jako programirani i nažalost, nekad na svijet i život prisiljavaju na to, mi to ne želimo, ali se moramo boriti živjeti danas, da cijeniti danas. Mi ga zapravo najmanje živimo. Stalno smo u toj napetosti između onoga što je bilo, pa se vrtimo u stvarima koje možda nismo proradili i smjestili kamo treba, između napetosti o budućnosti, a ovo sada. A zapravo najljepše življenje onoga sada je zahvalnost. I ubiranje tih dobrih plodova i osvrt na ono dobro što je bilo, koliko je to hranjivo. Nego, Fra Ivane, rekli ste, treba birati ljude s kojima ćemo dijeliti svoju intimu. Međutim, živimo u virtualnom svijetu i ovdje su društvene mreže toliko puta ispovjedaonice. Koliko tu treba znati balansirati, odnosno možda ne plasirati u virtualni svijet baš svu intimu i ljepotu svoje duše? Jako treba biti oprezan s tim i zato ja uvijek znam potaknuti osobe koje idu na nekakva javna televizijska ili radijska ili na društvenim mrežama svjedočenja svoga života i iznošenja svojih situacija. Dakle, postoje određeni trenuci života koje se dijele zaista samo sa duhovnikom jer su između mene i Gospodina. Postoje određene situacije obiteljske naravi gdje je naša obitelj koja nas zapravo najbolje poznaje. Ali i unutar obitelji postoje osobe koje su nam više od povjerenja i one koje jednostavno znaju jer su tu. Ali prijatelji su nekako, a kad kažem prijatelji, onda su tu i supružnici, jer smatram da bi supružnik najprije trebao biti najbolji prijatelj, a onda sve ostalo. I onda su to osobe koje nas možda bolje razumiju i čak možda nekad i poznaju, čak i bolje od naših roditelja. Jer naši roditelji u nama uvijek vide najbolje i često ne mogu biti objektivni, ali one osobe s kojima dijelimo svakodnevicu, bilo da su to subraća, bilo da su to prijatelji, bilo da su to supružnici, s njima jednostavno moramo dijeliti sve, pogotovo osobe koje su u braku, izuzev, kažem, ovih 0,2% ili 1% koje su isključivo između mene i Gospodina, jer svaki čovjek je na kraju, kako kaže Sveti Jeremija, gol iziđoh, odnosno i Job, ali i Sveti Jeremija, gol iziđoh iz majčine utrobe i tamo ću se vratiti tako. Dakle, mi se sami rađamo
i sami umiremo, ne u smislu sami da nikoga neće biti oko nas, da pače, nadam se da ćemo biti okruženi najdražim osobama, ali mi moramo napraviti taj korak koji je osoban prema Gospodinu i zato tih 0,2 ili 5% kako već odlučimo. Kada ste govorili upravo o ovome što iznositi o svome životu, možda bismo se mogli poslužiti modelom svetoga Pavla, gdje on govori o svojim slabostima, ali samo sa jednim ciljem, da proslavi Boga, odnosno da u retrospektivi svoga života pokaže koliko je Bog bio blizu, dok je on zapravo bio najslabiji. Znači, to možda naše svjedočanstvo o našemu životu nije da bismo se pokazali super junacima. Nikako, jer to definitivno nismo. Nego jednostavno da drugi budu ohrabreni jednako tako možda i našim i neuspjesima i našim nekim promašajima i onda da vidimo gdje smo sada. Ali kažem, uvijek bih više bio oprezniji nego brbljaviji o svom životu, jer mislim da je to ipak svetinja. To je nešto što na kraju krajeva uvijek jedan individualni razgovor, izravan razgovor, ne bih rekao privatna kava, ali diskretna, dakle puno dublje i doprije do čovjeka, dođe do njega nego mnoštva. Postoje stvari naravno koje su iza mnoštva i treba na tome raditi, sijati i raditi, evangelizirati. Ja bih prvi rekao sad, ja prvi to čivim preko društvenih mreža i tako dalje, ali postoje i određeni segmenti toga kopanja, opet o kojem Papa govori, dakle, intenzivnog rada, tihog rada, dugoročnog, čak i dugogodišnje obrade pojedinih osoba gdje mi kao apostoli pripremamo zemlju, njihova srca, da se to sjeme može primiti. Možda bi bio najbolji kriterij kada se pitamo što iznositi van, ono što izgrađuje, što može biti na korist, a ne što nas hvali, Bog će se proslaviti. Već u svoje vrijeme ne moramo se sami hvaliti. Da, istina. Nego vratimo se zahvalnosti. Znači, ako vrtimo film svoga života gledajući Božju proslavu, gledajući ono dobro gdje nas je Bog izvukao, pa čak i gdje smo mi mislili da ne možemo vlastitim snagama, dolazimo do pojma zahvalnosti koji izgrađuje. Ova nedjelja u mnogim će župama biti nedjelja zahvalnosti, pa tako i u vašoj župi, fra Ivane. Što znači potaknuti vjernike? Mislim, svaka nedjelja, svaka euharistija je zahvaljivanje, ali zašto jedan poseban dan za zajednicu? Pa to nam očito govori o tome da, sad ono brutalno, da smo nezahvalni, ne baš tako, ali da se uvijek treba podsjećati na zahvalnost. Temeljna rečenica cijelog Starog Zavjeta, iz koje se iščitava cijeli Stari Zavjet, je sjeti se. I taj sjeti se, to podsjećanje, ta promemorija je zapravo ključni moment u zahvalnosti. Dakle, možemo biti zahvalni onda kada se sjećamo trenutka gdje se nešto dobro u našem životu dogodilo. Ne dobro onako jeftino dobro, nego dobro koje nas je duboko dotaknulo, duboko promijenilo. I zato i nedjelja zahvalnica. Dakle, jednostavno nas treba podsjećati da smo blagoslovljeni možda iz razloga što danas imamo kruh na stolu, što imamo čistu vodu, što imamo čistu odjeću. Jer najveće zlo našega vremena, vjerojatno i svih vremena, samo mi nemamo medijske zapise o tome da možemo niti pisane, barem ne na takav način, jest podrazumijevanje. Podrazumijevanje je majka svih nesporazuma, a tako i majka nezahvalnosti. Dakle, nama se sve to nešto podrazumijeva. Do prije godinu i pol ili dvije nam se podrazumijevalo da ćemo bez razmišljanja sjediti jedno preko puta drugoga, ali onda znamo što se dogodilo. Jednako tako, mnoštvo stvari i mnoštvo situacija mi podrazumijevamo i zato mi smo ljudi skloni zaboravljanju. Mi smo skloni, jednostavno nam je lakše biti nezahvalnima. To je inercija. Kao što je lakše uvijek učiniti zlo nego dobro, to je isto inercija. Ali to ne znači da kao bića niže inteligencije kao što su životinje, trebamo ići samo za onim što je lakše. Ne, nego trebamo baš se iznova svakoga dana podsjećati na ono na čemu smo zahvalni. Mi smo ove godine odlučili to učiniti zajedno sa našom djecom. To ćemo imati dakle u subotu. Djeca će imati priliku izrađivati pekarske proizvode i kruh zajedno sa svojim roditeljima, perece,
Dakle, evo, jednostavno će prvo djeca doživjeti što znači napraviti kruh. Mi, koji smo mrvicu stariji od današnje djece, se jako dobro sjećamo mirisa pečenog kruha u svojim domovima i koliko je to bio svečan dan, odnosno taj svečani trenutak kad majka ispod onog pokrivača stavi taj topli kruh pa ga otvori. To su posebni trenuci koje današnja djeca sve rijeđe doživljavaju i zato smo htjeli na neki način dočarati kako se to nekad redovito radilo, ali istovremeno djeca će imati priliku u subotu podijeliti taj kruh i perece i pekarske proizvode korisnicima naše pučke kuhinje, jer smatramo da djeca nisu barem ta djeca koja će dolaziti, dakle to su već školarci, što znači kruh svoj s glavnim dijeli. Što to točno znači u praktičnom životu. Dakle, on će napraviti nešto svojim rukama i onda će to dati čovjeku koji nije danas toliko blagoslovljen da ima svoje, ali je blagoslovljen što ima to dijete, njegove roditelje i nas koji će dobiti taj svoj kruh danas. Kako se lijepi lanac dobrote niže, a već možemo zamisliti da će biti brašna i po nosiću i po kosi. Posvuda. I mislim da djeci to danas nedostaje, da se malo upackaju, da malo budu baš djeca. I onda je u nedjelju sajam zimnica, dakle naša pučka kuhinja vrijedno već tjednima pravi i ajvar i turšiju i sve one dobre stvari koje svi volimo, tako da evo bit će i u nedjelju prilike nabaviti dobru zimnicu i naravno da sve ono što se nabavi taj dan zahvaliti za potrebe pučke kuhinje, tako da s jedne strane smo olakšali malo domaćicama, a s druge strane opet evo, pomaže se pučkoj kuhinji koja zaista bez takvih i bez ovakvih inicijativa ne bi mogla ići naprijed. Naoko ovako gledano, to su brojni sitni detalji koji su spojeni u jednu lijepu priču koja izgrađuje onoga ko sudjeluje, peče kruh, onoga tko prima. I svatko može u retrospektivi vidjeti kako zapravo Bog se proslavlja po dobrom i koliko nas dobro može ujediniti. To je nevjerojatno, a zaboravljamo to. Zaboravljamo i koliko svaki od nas može. Dakle, nije nužno činiti, zašto je Sveta Majka Tereza govorila, jednostavno, činite male stvari s velikom ljubavlju. Druga mala Terezija je govorila isto da želi biti srce ljubav u srcu crkve. Dakle, one neke male stvari koje zaista čine veliku razliku. Danas nam nedostaje osmijeha, nedostaje nam zagrljaja, nedostaje nam ušiju. Imamo jako puno usta i jezika, ali nedostaje nam ušiju, tako da nekada, vjerujte, i u svećeničkom životu nemamo mi ni odgovore na sva pitanja, bez obzira što vodim profil Pitaj svećenika, ali nema tu odgovora na određena pitanja. Nekad je zaista potrebno biti samo uho. Samo čuti, ne osuditi, nego evo, prihvatiti. Pozdrav je sada Poljacima, pa nam je to redatelj i pokazao, nego kad spominjemo Poljake, evo reći ćemo da je u subotu blagdan svetog pape Ivana Pavla II. A ovaj tjedan koji živimo nekako nas smješta između dva važna događaja, 16. listopada, kada je izabran Karol Vojtila za poglavara Katoličke crkve 78. i 22. listopada, kada je preuzeo službu Petrova nasljednika. Toga dana, 22. listopada, i u Krakovu će biti obnova posvete svijeta Božjemu milosrđu. To će se dogoditi i u našem nacionalnom marijanskom svetištu u Mariji Bistrici. Također, obnova posvete svijeta Božjem milosrđu. Takav čin dogodio se prije 20 godina i čini se da smo zaboravili da nam ta slamka spasa zaista treba i ono što će čovječanstvo spasiti, to je Božje milosrđe. Dok mi govorimo i o zahvalnosti, dok čitamo nekako vlastite živote, Papa nam savjetuje da pratimo svece. Evo, spomenula sam svetog Ivana Pavla drugog, ali fra Ivane, ja mislim da možemo spomenuti i misionare, jer ako itko, onda oni gledaju što Bog iz nevolje može napraviti da procvate nešto dobro, a i pred nama je misijska nedjelja. Sigurno. To je isto nešto što zaboravljamo i mislim da je to jako važno prepoznati, bilo da se radi o misijama Afrike, Južne Amerike i drugima, ili da se radi o misijama u zapadnoj Europi, kojih je sve više. Ja mogu samo navesti dvije ili tri. To su u našem redu Francuska, Belgija i Danska, gdje smo upravo uspostavili i samostan u Kopenhagenu. Danska je zemlja koja je doživjela najveći pad katoličke vjere od svih zapadnih zemalja u zadnjih
20 ili 30 godina, koliko ste baš spomenuli, da je od posvete Božjem milosrđu i od obnove posvete svijeta Božjem milosrđu. Tako da mi imamo onako tu misiju, poslanje u svojim obiteljima, u svome narodu, koji se treba jednako tako trgnuti, probuditi, prepoznati da mi nismo pod staklenim zvonom. Sve trendove možda koje puštamo, sve ono što na neki način ulazi na mala vrata, treba jako dobro profiltrirati i nekako probaviti, ostaviti što valja, ne ostaviti ono što ne valja. S druge strane, biti otvorenima, pa čak i mi svećenici, ad gentes, tamo gdje treba. Je li to, ponavljam, Afrika, Južna Amerika, recimo, ili su to čak sve više i više zemlje zapadne Europe kojima nedostaje svećenika, koji možda evo nemaju one uvjete koje mi imamo u domovini. Zato je to naše poslanje. Hvala vam lijepa. Evo, sada smo zaokružili i ovo najbitnije iz papine kateheze. Lijepo je vidjeti Poljake koji su zapravo u Lublinu dobili jedan centar dijaloga katolika i židova i papa podsjeća da je bitno vrednovati vlastitu domovinu, međutim bitno je biti u dijalogu sa drugima za dobro čovječanstva. Ovo sve što mi govorimo, pojedinačno rad na sebi, rad na našim zajednicama, zapravo cijelom društvu može donijeti dobro. Nismo si mi konkurencija. Nikako. O tome je govorio baš sveti papa Ivan Pavao II koji je kompletno razradio detaljno i svima učinio pristupačnim govor o strukturama grijeha, odnosno o strukturama dobra, tako da koliko pojedinačno dobro ili bolje rečeno pojedinačno zlo može naškoditi društvu, tako i pojedinačno dobro čini velike promjene. Evo nam našeg svećenika iz državnog tajništva, don Mario Popović. Sveti oče, hodočasnici iz Hrvatske od srca zahvaljuju na vašoj pažnji i ljubavi koju iskazujete prema njima. Oni vašoj svetosti iznad svega potvrđuju svoju ljubav i sinovsku odanost, te obećavaju i dalje pratiti molitvama Petrovoga nasljednika u vršenju sveopće apostolske službe. Današnji susret zaključit ćemo pjevajući Oče naš na latinskom jeziku. Potom će Sveti Otac nazočnima udijeliti apostolski blagoslov, kojega rado proširuje i na vaše obitelji, a osobito na djecu, na stare, na bolesne, te na one koji trpe. Time će ujedno blagosloviti krunice i druge nabožne predmete koje ste donijeli na blagoslov. Slijedi pozdrav Svetoga Oca na talijanskom jeziku. Saluti pellegrini croati. Don Mario će nam prevesti ovaj tekst. Papa pozdravlja Varaždinsku biskupiju, dakle 10 autobusa hodočasnika Varaždinske biskupije. Danas je na Trgu Svetog Petra na ovoj općoj audijenciji. U sklopu proslave 25. obljetnice biskupije predvođeni su biskupom Božom Radošem. Uspjeli smo vidjeti i Slavonski Brod, njihove hodočasnike, koji su ovdje ne bili zahvalili Bogu za milost koja se događa po pobožnosti Gospi brze pomoći. Ali osim Slavonaca ima i drugih hodočasničkih grupa. Baš nekako govorimo da je listopad za Hrvate u Vatikanu jedan dan, jedna špica. I ovako srijede i cijeli zapravo tjedni podsjetnik na blaženog Alojzija Stepinca. To smo imali i prošle srijede kada su bili Krašićanci ondje. Pozdravljam hrvatske hodočasnike. S osobitom radošću pozdravljam drage vjernike i svećenike Varaždinske biskupije, predvođeni njihovim pastirom, monsignorom Božom Radošom. Dragi prijatelji, prigodom 25. obljetnice osnutka vaše biskupije, došli ste na grob svetoga apostola Petra da potvrdite svoju vjeru i da kao mlada biskupijska zajednica obnovite kršćansku nadu. Na ovome svetom mjestu upravite pogled u gospodina raspetoga, koji širi svoje ruke kako bi privukao k sebi cijeli svijet. Osnaženi Božjim milosrđem na ovome hodočašću, ostanite čvrsti u vjeri i molite za mir i jedinstvo vaše biskupije i vaše domovine. Obećajem vam svoju duhovnu blizinu, te udjeljujem vama i vašim obiteljima moj blagoslov. Hvaljen Isus i Marija. Još će nam malo redatelj pokazati naše hodočasnike.
da se zna koliko nas ima. Sigurno više od 1000 danas na Trgu Svetoga Petra. Inače, prošle srijede smo vam rekli, dragi gledatelji, da su Krašićanci bili kod pape i velečasni Vučak je to svjedočio i mi smo to pokazali u vijestima kako su donijeli papi bistu blaženog Alojzija Stepinca, a on je mislio da je to samo na blagoslov. Međutim, oni su to donijeli kao dar, pa se papa začudio. A zapravo je to bio podsjetnik. Sveti oče, mi čekamo kanonizaciju našeg Alojzija Stepinca i danas je ovdje slika to pokazala. Čula se i pjesma, možda malo nerazgovjetno, što su to pjevali na hrvatskom jeziku. Rajska djevo, da, to je bila pjesma, naša druga himna, jeli? Pogotovo u mjesecu listopadu, Gospinu mjesecu. I ovakva hodočašća, evo samo se kratko referiramo na ovaj događaj, pokazuju da i mjesna crkva ima za što biti zahvalna. Od nule se krenulo, pa kroz 25 godina u životu biskupije puno toga se rodi. Sigurno, Varaždinska biskupija je jedna od zacijelo najaktivnijih i kad pogledamo ne samo katehetski drugi angažman koji je prisutan na župama, nego jednako tako i ovaj online angažman, dakle izvrsno razrađene kateheze koje su dostupne na internetskim stranicama, mislim da su nam svima poznate. Čuvena plava pjesmarica koju je izrodio Susret hrvatske katoličke mladeži, kojega se ja sjećam. I tako, zaista jedna mlada biskupija, jako puno mladih svećenika, jako puno mladih uključeni u pastoral, dakle laika, tako da mislim da je Varaždinska biskupija zaista jedan primjer kako se u 25 godina može napraviti jako puno. I plodovi i molitve zapravo, i plodovi pobožnosti i tradicije dolaze, ali ne u naše vrijeme, nego u Božje vrijeme. Sigurno. U svakom slučaju, lijepo je vidjeti naše, lijepo je zahvaljivati. Prije Varaždinske biskupije na ovoj općoj audijenciji srijedom sudjelovala i Požeška biskupija koja ima 25. obljetnicu utemeljenja, pa onda nedavno i Vojni ordinarijat gdje smo imali prilike čuti naše dvije klape, Sveti Juraj Hrvatske ratne mornarice i Sveti Mihovil Hrvatske policije. I zapravo su to trenuci zahvalnosti i ponosa. Ne da mi bježimo od problema koje imamo u Hrvatskoj u našoj svakodnevici, nego zahvaljujemo za ono Božje. A sada se ponovno još vratimo papi koji pozdravlja izmučeni ukrajinski narod i poziva na molitvu za Ukrajinu. Per le cose brutte che stanno succedendo lì, le torture. I za one teške stvari koje se događaju u Ukrajini, mučeništva, progonstva i smrti, da prestanu u tome narodu. Moje misli i molitve na kraju idu i kao i uvijek prema mladima, prema bolesnima, prema starijima, prema mladencima, dakle oni koji su tek sklopili sakrament braka, na osobit način u mjesecu listopadu posvećenom blaženoj Djevici Mariji, kraljici Krunice, pozivam vas da se sinovski pouzdate u Majku Božju, uvijek se utječući njezinom primjeru i njezinom zagovoru. A sada zajedno molimo molitvu Oče naš. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Bilo ime Gospodnje blagoslovljeno. Od sada i do vijeka. Pomoć je naša u imenu Gospodina. Koji je stvorio nebo i zemlju. Blagoslovio vas svemogući Bog, Otac, Sin i Duh Sveti. Amen. Primili smo papin apostolski blagoslov, poštovani gledatelji.
Sada će još doći oni pojedinačni susreti sa papom Franjom. Očekujemo da bi kroz koji trenutak pred njega trebao doći i varaždinski biskup monsinjor Bože Radoš, koji predvodi hodočasnike iz Varaždinske biskupije. Dakako da je vrijedno reći da je monsinjor Radoš u Rimu dugo godina bio stanovnik kao rektor Papinskog hrvatskog zavoda Svetoga Jeronima, poznaje dušu ovoga grada, poznaje hodočasnička odredišta, a uz pomoć svojih svećenika i laika, vjernika, suradnika, vodi skupine koje su danas na trgu. Hoćemo li ga vidjeti još dok smo kratko u prijenosu? Na trenutak ćemo još ostati zajedno, Fra Ivane, kako bismo podsjetili da je pred nama misijska nedjelja. Mi ne možemo svi ići u misije, ali možemo nešto učiniti za misionare. Kao župnik, što nam savjetujete? Kao župnik savjetujem da se uključimo u različite inicijative koje najprije svaka župa organizira. Nama je velika radost također da smo povezani i sa sestrama misionarkama iz Asiza, dakle to su redovnice čije je prvo poslanje misijsko djelovanje. Dakle, uvijek razmišljajmo da svaka mala gesta, svaka mala pomoć i najmanja pomoć može učiniti jako veliku razliku. Jer razmišljamo da smo mi ta ruka koja treba biti pružena, ta pomoć koja treba biti dana. I to je nekako ono što svi trebamo imati pred očima. Nećemo svi graditi, ne znam kako velike centre, škole i bolnice, ali ako svatko pokloni jednu ciglu, jedan blok, malo materijala, može se puno toga napraviti. Ali prvenstveno treba moliti. Moliti za svećenike, moliti za biskupe, osobito u zapadnoevropskim zemljama, ali jednako tako i diljem svijeta, da doista budu gorljivi navjestitelji evanđelja tamo gdje jesu. Bilo to, kako kaže Pavao, zgodno, bilo nezgodno. Papa nas u poruci za ovu misijsku nedjelju vraća iskustvu prvih kršćana koji su bili gorljivi, koji su bili žarki. Ponovno kažem, mi smo u svojim kućama i ne možemo otići u Afriku niti u Latinsku Ameriku. Ali i ta jedna kuna i to što učimo našu djecu da daju svoj doprinos i ta jedna misijska krunica koju izmolimo, je li ona može doprijeti do nekog misionara ili misionarke u Africi? Pa mi smo zapravo prepoznali da se to zaista događa posvuda. Cjelokupno misijsko i misionarsko djelovanje je zapravo pomognuto time i mi vidimo ogromne i velike plodove, ali treba biti i misionar na svom radnom mjestu, misionar u međuljudskim odnosima, misionar u tramvaju, misionar u autobusu. Dakle, sve su to prilike za osvješćivanje zapravo naše vlastite bitnosti u Božjem planu spasenja. Najveća zamka koju nam neprijatelj može nametnuti je ovo što je Papa govorio, ne vrijediš ništa, ne možeš ništa i ne možeš učiniti ništa dobro. Dakle, i onda kad čovjek zauzme takav stav i obuzme ga takav mentalitet, onda neprijatelj nema nikakvih problema sa djelovanjem. Ali ako mi razumijemo koliko smo mi važni u Božjem planu spasenja i svaki od nas nezamjenjiv, jer nitko ne može evanđelje navijestiti kao vi, nitko kao ja, nitko kao netko treći, onda zaista činimo veliku razliku. Mislim da smo mi zajedno dočekali. Evo da se približava varaždinski biskup monsinjor Bože Radoš koji će doći pred papu. E sad bi nam dobro došla vještina čitanja Susana. Čitanja Susana, to ćemo s vremenom morati izvještiti. Ali da kako da ćemo nakon što biskup završi susret s papom saznati o čemu će razgovarati, ali lijepo je imati ovakav trenutak zahvalnosti. Sigurno. Osvrta na ono što je Bog učinio. Inače, monsinjor Bože Radoš treći je varaždinski biskup od utemeljenja biskupije. Prvi je bio biskup Marko Culej, drugi Josip Mrzljak i sada monsinjor Bože Radoš. Biskupiju je u srpnju 1997. Osnovao papa Ivan Pavao II. Svečanost utemeljenja bila je 28. rujna 1997. I evo, nedavno smo se prisjetili toga veličanstvenim misnim slavljim kod Varaždinske katedrale, a u sklopu ove jubilarne godine Varaždinska biskupija ima i ovo hodočašće u Rim i u Italiju. I evo, zapravo su važni trenuci. Nama se možda čini još koja minuta gore, dolje, ali za ovo velika stvar danima priprema. Evo, to je taj naš hrvatski trenutak, varaždinski trenutak. Vjerujem da su varaždinci i vjernici Varaždinske biskupije sada ponosni. Jer preko biskupa i hodočasnika sa trga Svetog Petra zapravo smo i mi ondje, to je ta snaga duha i veličina zahvalnosti. Dakle, papa kad bude dolazio u Hrvatsku, ne smije mi moći Varaždin. Sigurno. Ivane, hvala vam lijepa za ovu našu zajedničku srijedu, katehezu i ovaj duhovni smjer koji ste nam dali. Hvala od srca na pozivu, uvijek je zadovoljstvo i do sljedeće prilike.
Poštovani gledatelji, vama hvala što ste pratili emisiju Papa s nama, Laudato televizije. Pratio vas Boži blagoslov.